Mi smo se danas ovdje okupili s ciljem da sa ovom konferencijom za medije točno opišemo što se dogodilo i što smo poduzeli vezano za ovaj izvanredni događaj teškoga otklona od vojne stege i samovolje u obnašanju službe u 93. krilu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva u Zadru. Hrvatska vojska poštuje i provodi vrijednosti časnog i poštenog služenja domovini. To pokazujemo provedbom svojih zadaća kako u zemlji, tako i u inozemstvu. Ja kao načelnik glavnog stožera pohvaljujem rad pilota i zemaljskog osoblja Hrvatskog ratnog zrakoplovstva u provedbi zadaća kao što su gašenje požara, hitno medicinsko prevoženje, traganje i spašavanje, kao i zadaće u misiji NATO-a KFOR na Kosovu. Još jedan put ističem da Hrvatska vojska vrlo odgovorno i profesionalno provodi svoje zadaće. Sve ćemo učiniti kako se sličan izvanredan događaj više ne bi ponovio. Utvrđeni su propusti u 93. krilu ili bazi Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, a ne u cijeloj Hrvatskoj vojsci. Ja uvijek govorim sebi i svima u Hrvatskoj vojsci kako smo mi vojnici 24 sata, u odori i u civilnoj odjeći, u radno i izvan radno vrijeme, osobito vikendom, u zemlji i inozemstvu. Čim sam dobio prvu pisanu informaciju od vojne policije za ovaj događaj, izvješten je bio i ministar obrane i ja sam po svojoj službenoj dužnosti izvijestio i predsjednicu Republike Hrvatske. Za mene, kao načelnika glavnog stožera, najvažnije je da se poštuju zakoni, norme i pravila ponašanja u službi u Hrvatskoj vojsci, a osobito u vojnim objektima. Stoga ću se usredotočiti na ono što se događalo, odnosno što se dogodilo u vojnom objektu. Bio je neovlašteni ulazak civilnih osoba u vojni objekat i neovlašteno letenje helikopterom, što je sigurnosni propust i grubo kršenje procedura, osobito mjera plana zaštite snaga koje su zapovjeđene. Neovlašteno ulaženje civilnih osoba i let helikopterom, kako je utvrđeno istragom, ni u kom slučaju nisu povezani sa švercom, odnosno krijumčarenjem streljiva i naoružanja. Isključivo se radilo o letenju helikoptera u redovno odobrenom letu. Kriminalističkim istraživanjem nije pronađeno ilegalno oružje kod prijavljenih osoba. Utvrđeno je nedopušteno manipuliranje streljivom, za što se provodi dalje kriminalističko istraživanje. Ovaj događaj ima dvije dimenzije. Vojnu, čime se u istrazi bavi vojna policija, i civilnu, čime se u istrazi bavi Ministarstvo unutarnjih poslova i druga istražna tijela Republike Hrvatske. Navedeno kriminalističko istraživanje je rezultat rada i suradnje policijskih službenika Ministarstva unutarnjih poslova i vojne policije. Nakon izvješća vojne policije o izvanrednom događaju, ministar obrane je ustrojio svoje povjerenstvo za utvrđivanje činjenica i to povjerenstvo je završilo s radom. Načelnik glavnog stožera je ustrojio svoje povjerenstvo i zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva svoje povjerenstvo u skladu sa propisanom procedurom. Povjerenstvo načelnika glavnog stožera i zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva nastavljaju s radom da bi utvrdili još dodatne činjenice koje treba istražiti. Zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva je odmah udaljio pilote s letenja. Istovremeno, načelnik glavnog stožera
zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i zapovjednik pukovnije vojne policije su zapovjedili određene mjere i postupke za poštivanje mjera sigurnosti kako se ne bi ponovila slična situacija. Ja sam kao načelnik glavnog stožera temeljem svojih ovlasti podnio izvješće potpredsjedniku Vlade i ministru obrane i predsjednici Republike Hrvatske jučer. Temeljem do sada provedene istrage i utvrđenih činjenica o ovom događaju, a s ciljem preventivnog djelovanja i poduzimanja daljnjih mjera na poboljšanju stanja, usuglašene su i poduzete sljedeće mjere na razini načelnika glavnog stožera, potpredsjednika Vlade i ministra obrane i predsjednice Republike Hrvatske. Prvo, stegovna prijava Vojno-stegovnom sudu i suspenzija pilota koji su učinili težak otklon od vojne stege. Drugo, stegovna prijava Vojno-stegovnom sudu vojnog policajca koji je bio u službi na prijavnici. Treće, smjena obnašatelja dužnosti zapovjednika voda vojne policije s dužnosti. Četvrto, smjena s dužnosti zapovjednika letačkog voda u eskadrili helikoptera. Peto, smjena s dužnosti zapovjednika eskadrile helikoptera. Zatim, smjena s dužnosti zapovjednika 93. krila Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. I na posljedku razrješenje s dužnosti i umirovljenje dosadašnjeg zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Istodobno je predsjednica Republike svojom odlukom, a na prijedlog načelnika glavnog stožera i u suglasnost ministra obrane, imenovala novog zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, brigadnog generala Mihajla Križaneca. I imenovala je novog zapovjednika 93. krila, brigadira Željka Ninića. Ja bih još želio istaknuti nekoliko elemenata. Hrvatska vojska ne skriva informacije od javnosti. Postoji procedura obrade izvanrednih događaja koja diktira kada se može komunicirati s javnošću radi istrage i potvrde da se nešto uistinu i dogodilo. Iz ovoga događaja smo izvukli pouke i naučene lekcije i učinit ćemo sve da sustav još bolje funkcionira. Evo, ovo, ja vjerujem, nije bio prvi, a sigurno neće biti ni zadnji izvanredni događaj u Hrvatskoj vojsci. Evo, ovih dana na vježbi u Austriji, gdje sudjeluju pripadnici Hrvatske kopnene vojske, imali smo nestegovno ponašanje tri pripadnika koji su odmah vraćeni u Republiku Hrvatsku i provodi se postupak protiv njih u skladu s propisima. Sve ovo što sam rekao je jasna poruka svima u sustavu kako moraju profesionalno i odgovorno izvršavati svoje zadaće, a ako to ne rade, snosit će posljedice. I evo, dopustite mi još da kažem na kraju da ispred Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i Hrvatske vojske svakako stoje važni događaji i projekti u ovom vremenu koje je pred nama, kao što su prije svega otvaranje međunarodnog središta za obuku pilota helikoptera u Zadru početkom prosinca i opremanje Hrvatskog ratnog zrakoplovstva sa helikopterima Black Hawk. Na tom otvaranju će biti jedna vježba Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i zapovjedništva specijalnih snaga. Jednako tako ćemo upravo u Zadru, u 93. krilu, održati i obljetnicu ustroja i djelovanja zapovjedništva Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Isto tako, Hrvatsko ratno zrakoplovstvo ima obvezu organizacije i provedbe međunarodnog aeromitinga za Dan državnosti u Zadru 30.5. iduće godine. I evo, mogu vam reći, evo, baš prije 5-6 minuta zvao me ministar obrane, Republika Albanija, nažalost, pogođena potresima,
zatražili su pomoć od nas, mi smo odmah stavili na raspolaganje dva helikoptera koji će biti, ja vjerujem, u prilici prevesti tim civilne zaštite našeg ministarstva unutarnjih poslova kako bismo pomogli našoj saveznici Republici Albaniji koja je ovoga trenutka suočena evo sa tom teškom situacijom i serijom nekoliko teških potresa gdje nažalost ima i mrtvih ljudi.